Općina Konjšćina nalazi se u središnjem dijelu Hrvatskog Zagorja. Zemljopisno je smještena s obje strane rijeke Krapine. O tradiciji Popevke, kao i samom kraju, danas nam govori načelnik općine Konjšćina Mirko Krznar. Kod nas je to dosta razvijeno, odnosno mi imamo i nekoliko učesnika koji su bili na raznim festivalima. Tako imamo našeg sugrađanina gospodina Mladena Kosovca koji je nastupio nekoliko puta i u Krapini i u Začetju na danima Kajkavske Popevke, ali imamo i našu Irenu Kušec koja je također sudjelovala na tim festivalima. Moram reći da imamo i zborove i čak i klape, kao zagorske klape ovdje, kao udruge koje djeluju na području općine Konjšćina. Koliko vi pratite kao načelnik općine Popevku, koliko se vi bavite Popevkom, imate li vremena za to? Pa većinom popevam ili pjevam tu i tam sa prijateljima kad se nađemo obavezno na rođendanima ili na nekom od druženja, a ja osobno do početka rata, do 90. godina sam svirao klarinet i saksofon i bio sam član DVD limene glazbe takozvanih pačitanca u Svetom križu u Začetju, tamo gdje sam i rođen. Osobno moram reći da slušam rado i da sam čest gost na koncertima, odnosno da volim posluhnuti naše izvođače, naše Zagorce koji popevaju na zagorskom. Ima neka posebna popevka koja je vama draga? Pa naravno da i ta naša zagorska himna je jako popularna i da mi je prirasla srcu, a posebno moram reći da zadnje vrijeme pod Brajde da je to jedna od pjesama koja mi se izuzetno sviđa. Konjšćina se prvi put spominje 1334. godine i to kao župa, pa sam onda malo tražio kako je zapravo došlo do naziva Konjšćina. Povijesno nisam mogao naći neki podatak koji bi rekao eto zbog toga i toga, postoji nekoliko objašnjenja. Što kažete vi kao načelnik ljudima koji vas pitaju kako je došlo do imena Konjšćina? Pa, došli smo do toga da imamo nekakva dva smjera imena Konjšćina. Jedan je po grofovima konjskim koji su došli na ovo područje i sagradili i ovu utvrdu koju imamo mi, utvrdu grofova konjskih, a druga priča je o tome da su u polju tu baš oko dvorca i na tom području da je paslo jako puno konja, pa da su iz tog izveli ime Konjšćina i na taj način da bi uskladili jedno i drugo, zato ima Konjšćina grb gdje je konjska glava koja je probodena sa strijelom. Znači konjska glava simbolizira te konje koji su se pasli, a strijela simbolizira tu bitku koja je bila ovdje 1545. godine na tom području oko Starog grada sa Turcima. Područje općine pretežno je ravničarsko. Čime se bave ljudi u vašoj općini? Pa moram reći da se bave sa svačim. Osobito imamo dosta registriranih OPG-a, imamo jaku udrugu i pčelara gdje smo, moram reći da imamo i svjetskog šampiona u bagrevom medu, gdje god se naši pčelari pojave da odnesemo prve nagrade, da smo među prvih 5. Imamo također i udrugu vinogradara i vinara, znači bave se i poljoprivredom, ali imamo i sitne obrte koji na taj način egzistiraju na ovom području, našem području općine Konjšćina. Za one koji nisu nikada bili u općini Konjšćina, što bi vi rekli, zašto treba doći, što treba vidjeti osim prekrasnog starog grada ili recimo barokne župe Svetog Dominika? Pa imamo dosta tih znamenitosti, između ostalog nešto je vezano i u Stari grad i uz priču o Turcima. Znači imamo taj takozvani zemljeni most, imamo bajere, znači jezera gdje su naši ribiči uredili i kućicu, ali i mi zajedno s njima uređujemo
i obalu i na taj način su atraktivni za sportski ribolov ili čak za kampiranje. U budućnosti ćemo riješiti i pitanje turizma na način da ćemo i osnovati kamp, ali ćemo i napraviti jednu priču oko Starog grada. Evo, baš danas sam i razgovarao sa potencijalnim investitorima gdje bi tu turističku ponudu na neki način poboljšali i sa smještenim kapacitetima. Trenutno u općinu Konjšćina je jako lijepo doći, osobito ljeti, jer i sama pozicija Starog grada, ali i okolnih brežuljaka i klijeti po tim brežuljcima mislim da je jako atraktivno, a osobito velim za vas dole u Zagrebu. Mi smo tu prek brega i svakakvih sadržaja imamo, samo bi trebalo naravno čim više turista i čim više posjetitelja. Gospodine Krznar, gdje ćete biti 12. rujna? 12. rujna najvjerojatnije ću biti u Krapini na ovom festivalu. Na proslavi 50. rođendana. I vidimo se tamo i nastavit ćemo razgovor o vašoj općini Konjšćina. Svako dobro. Svako dobro i vama i vašim slušateljicama i slušateljima.